učili su me da neke odluke u životu treba donositi sa posebnom pažnjom. Govorili su da je važno s kim se gradi porodica. Ali i s kim se gradi dom. Za nas u Fagu su svaka vrata i svaki prozor su unikat. Stvaramo ih prema zamisli i željama naših najvažnijih, naših kupaca. Mi vjerujemo u siguran i topao dom. Dom koji i sebi želimo. Fagus. Doživjeti stotu.